Što je veza između astme i hipertenzije? Prema objavljenim istraživanjima, čini se da postoji povezanost između astme i hipertenzije u odraslih, ali vrlo malo istraživanja podupire tu povezanost kod adolescenata. Iako postoji sumnja na povezanost hipertenzije i alergijske bolesti, potrebno je provesti još istraživanja kako bi se utvrdilo definitivno objašnjenje korelacije. Postoje neki dokazi koji upućuju na povezanost između astme i hipertenzije u trudnoći, ali postoje samo teorije za mogući uzrok. Napravljene su različite korelacije koje lijekove za astmu i hipertenziju povezuju s razvojem jednog ili drugih stanja, ali se moraju provesti daljnja istraživanja kako bi se osigurao siguran dokaz da postoje korelacije. Astma je bolest upala dišnih putova pluća uzrokujući simptome kašlja i kratkog doha. Kada se ovo pogoršanje nastavi, stavlja nepotreban stres na tijelo, izazivajući više stanje uzbuđenja u živčanom sustavu. Bilo koji oblik stresa koji se javlja tijelu, a koji uzrokuje tijelesno uzbuđenje, uzrokuje eskalaciju krvnog tlaka. Ako se ovaj oblik uzbuđenja nastavi, razine krvnog tlaka mogu se povećati na nepoželjne razine i dovesti do dijagnoze hipertenzije. To se obično vidi u uvjetima loše upravljane astme koji rezultiraju borbom za održavanje zdravog protoka dišnih putova. Studija meta-analize pokazala je da postoji značajna povezanost između majki koje imaju astmu i hipertenziju uzrokovanu trudnoćom, što sugerira vezu između ta dva stanja. Ova studija nije tražila stvarnu povezanost između istovremene pojave bolesti, ali je pokazala da su mnoge trudne majke koje su imale jedno od ovih stanja također patile od druge. Teoretizira se da stres rađanja i roditeljstva može dovesti do povećanog protoka krvnog tlaka ili da određeni hormoni tijekom trudnoće zapravo mogu stvoriti fiziološke reakcije koje povećavaju krvni tlak. Beta blokatori se smatraju prikladnim i jednostavnim tretmanom za hipertenziju, no mnogi medicinski stručnjaci upozoravaju na njihovu uporabu za one koji pate od astme i hipertenzije, kao i za one koji su trudni. Većina istraživača će se složiti da su astma i hipertenzija uobičajene pojave i stoga se čine povezanim kada su prisutne u jednoj osobi. To ne znači nužno da su povezani, ali čini se da postoji veza najjednostavnija teorija njihove povezanosti svodi se na psihološki i fizički stres koji utječe na razinu krvnog tlaka što dovodi do toga da pojedinci postanu nesvjesni svojih prirodnih obrazaca disanja to može postati problem ako se stres doživljava tijekom dugog vremenskog razdoblja jer će obrazci disanja postati neprirodni im, budući da se tijelo dodatno povezuje s ponašanjem